Lijepi vam pozdrav, dobrovečer. Neizmjerna mi je čast i zadovoljstvo biti u Metkoviću. Istina Bog, moram priznati da sam prvi put baš u Metkoviću, kroz Metković prolazio, ali ne se zaustavljao. Dakle, pozdravljam Metkovke i Metkovčane. Drago mi je, kako? Metkovce, dobro. Drago mi je, kažem još jedan put da sam ovdje. Dolazim ispred građanske inicijative Narod odlučuje. Bio sam koordinator za Cetinsku krajinu. Mi inače s margine nismo marginalni, znate, evo, nama inače govore da smo marginalci, ali ponekad pokažemo da ta margina nije samo marginalna. U Cetinskoj krajini smo, dakle, organizirali prikupljanje potpisa. Ja sam bio glavni koordinator. Ovdje je trebala biti gošća gospođa Jelena Teklić, koja je bila koordinatorica za Splitsko-dalmatinsku županiju. Ona je zbog poslovnih obaveza nije mogla biti, a ona inače i u glavnom odboru, inicijalnog odbora gore u Zagrebu. Zašto smo zapravo pokrenuli sve ovo? Možete vidjeti u ovom našem podnaslovu, zapravo mi svi koji smo se pokrenuli i dali svoje volontersko vrijeme, trud, hodali, skupljali potpise, susretali građane oči u oči i govorili im što zapravo želimo. Smatramo da su promjene izbornog sustava zapravo preduvjet svih promjena u Hrvatskoj. Probir koji je trenutno u Hrvatskoj je zapravo jedan od najvećih problema, jer iz ovog probira svi mi vidimo da se nešto loše događa. Loš probir, loši rezultati, i onda smatramo da se, evo, sa ovim načinom može dogoditi promjena koju zapravo političke elite ne žele, a to je da narod i iz naroda dođe inicijativa, kao što je već jedna prošla, vezano za promjenu izbornog zakona koji se od 2010. Ustavni sud je preporučio da se to napravi, međutim sve do danas nije napravljeno gotovo pa ništa. Dakle, što se zapravo događalo? Ukupan broj birača u svibnju 2018. kako je Ministarstvo uprave reklo je bio 3747.409. 3 miliona, jel? Ukupan broj stanovnika je 4.154.213, a ukupan broj birača u rujnu 2016. kad su provedeni izbori je 3.740.200. Ovdje možete vidjeti jednu nelogičnost koju se na prvi pogled ne vidi. Dakle, u rujnu 2016. bilo je manje birača nego u svibnju 2018. Iako svi znamo da smo demografski padamo, da se događa iseljavanje, međutim, jedna činjenica se nikako da se poklopi, a to je da broj birača raste prema potrebi. Ne prema stvarnom stanju, nego po potrebi. I to zapravo viđamo već dugi niz godina. Koliko znam, profesor Podolnjak je postavio pitanje službeno ministarstvu zašto je zapravo nekih 200.000, ali to će vam bolje on poslije objasniti. Za raspisivanje referenduma bilo je potrebno u 2 tjedna, 15 dana. Ovo je najrigorozniji mogući uvjeti za skupljanje potpisa za referendum poznati. Trebalo je skupiti 10% birača, znači 374.000 i ovo nešto. Ono što smo napravili i vi ovdje u Metkoviću i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, u Splitsko-dalmatinskoj, u cijeloj Hrvatskoj, je to da smo za prvo referendumsko pitanje prikupili 405.342 potpisa, što je 10,81%, što je više nego dovoljno za raspisivanje referenduma. Što se tiče drugog referendumskog pitanja, prikupili smo 407.469 potpisa, što je 10,87%. Što se zapravo događalo i kako je krenula referendumska inicijativa? Mnogi su u medijima možda čuli kako je zapravo ovo na prečac došlo u četvrtom, u drugom mjesecu, zato što se dogodila Istanbulska i tako dalje. Dakle, pripreme za ovaj referendum su krenule godinu dana prije toga, odnosno u 9. mjesecu sam ja osobno kao građanin dobio mail u kojem se inicijativa molila da dam svoju privolu ako želim biti volonter. Dakle, u 9. mjesecu, godinu dana prije.
U veljači i travnju 2018. izrađena je baza volontera i svi mi smo dobili popise na lokalnoj razini i onda smo zapravo se organizirali. Što se tiče Cetinske krajine, mi volonteri uglavnom pripadamo udruzi četvero i više djece koje sam ja predsjednik. Samo da se evo pohvalimo i na toj demografskoj razini, znači ima nas oko 200 obitelji, prosjek broja djece je 5,2. Ja osobno imam petero djece. Da. Evo, i Ninu jedan. Da. Nakon pronalaska koordinatora za županiju, išlo je to kapilarno do gradova. Tako smo u Cetinskoj krajini, mi iz udruge četvero i više djece, preuzeli ovaj prašinarski, cipelarski, vojnički posao da hodamo i skupljamo potpise, što nam zapravo nije bio problem, zato što je većina nas u toj udruzi, a i ovi dijelovi koji su nam se pridružili, zapravo već 10-15 godina skupljamo potpise za razno razne referendume od mora i kopno koji se sjećaju, pa preko ovoga izbor zastupnika imenom i prezimenom, pa onda brak kao zajednica muškarca i žene. I mi smo terenski, reklo bi se, neprikosnoveni. Sve znamo već. Koliko možemo, koliko ne možemo, šta možemo, šta ne možemo. Na osnovu toga smo 10-15 ljudi se u prvoj grupi organiziralo, nakon toga nekih 30 i pokrili smo Cetinsku krajinu, dali sebi zadatak 20%. U Cetinskoj krajini imamo negdje oko 40.000 birača i onda smo se znali koliko nam zapravo preostaje. Početkom svibnja prijavljene su sve lokacije iz centrale. Mi smo se isto na lokalnoj razini obratili gradovima i općinama. Neki gradovi i općine su bez problema dali svoju privolu, a neki su samo prešutili. Dakle, nije bilo ni privole, ni ne privole. To se zove administrativna šutnja. Kako su oni nas prešutili, tako smo i mi prešutili njih. Ovo je sa prikupljanja potpisa po raznim gradovima. Dakle, traže od nas u zadnje vrijeme da im kažemo gdje smo prikupljali. Sve je dokumentirano. Ovo gdje je Nino, to je u Zagrebu kad smo predavali. Nino, čisto, tako je, čisto radi ovoga da se znamo da smo se nekad vidjeli slučajno na tim događanjima. Ovo je na Splitskoj rivi, ovo je ispred crkve u Gospe Sinjske u Sinju, a ovaj grad možda je Metković, a možda i nije. Dobro, što se tiče općih podataka, znači broj volontera je ukupno bio 2500. Sa 2500 vojnika mi smo uspjeli, ono što mnogi misle da nije moguće sa toliko. Broj prijavljenih potpisnih mjesta je bio 2870, malo nam je nedostajalo ljudi, pa smo ih u međuvremenu animacijom ljudi koji su prikupljali potpise zapravo dobili još jedan broj ljudi za animaciju. Što se tiče broja gradova u kojima smo prikupljali potpise, prikupljali smo ih u 119 od 128. Znači, neki su ostali prikraćeni zbog da smo imali još malo volontera, ova brojka bi bila značajno veća. Što se tiče općina, tu je još malo gora statistika. Dakle, prikupljali smo u 240 od ukupno 428 općina. Znači, pola nam je općina pobjeglo zato što nismo dovoljno imali u tom trenutku volontera za kapilarno ući u narod, jeli? I da smo imali volontere, onda bi vjerojatno zato u buduće od vas ovdje koliko vas ima, ne bojte se, samo nam se prijavite, sve ostalo je poznato. E, što se tiče velikih gradova, dakle, imali smo velike destrukcije ove inicijative. Zagreb, Rijeka, Osijek, Umag, Rovinj, Vodice, Samobor, Sisak i drugi opstruirali su prikupljanje potpisa na razno razne načine. Za Rijeku ste vjerojatno svi čuli, a za ove druge gradove niste čuli jer kao nije se spominjalo, ali zapravo naplaćivali su zakup javnih površina, znači ono što je narodno, narod je još jedan put plaćao te štandove i mjesta na kojima se trebalo prikupljati. Šutnja administracije, to sam već rekao, u nas jedna općina nije odgovorila na naš dopis, a u mnogim drugima samo su kao da ih narod nije ništa ni pitao. Bilo je ometanje od strane policije i komunalnih redara, što ste vi tu, ko vam je dozvolio i tako dalje. I kompliciranje procedure prijava i odobrenje korištenja javnih površina. Znači, ne smijete tu, ajte tamo i tako dalje. Negdje gdje je na margine opet, znate ono, što ćete vi u centru, tu nema naroda, tamo probajte iza kvarta, pa ćete tamo bolje skupiti. Evo,
Gradonačelnici Rijeke, Umaga i Rovinja su otvoreno pozivali građane da ne daju svoj potpis. Ne samo to, jedan od njih je rekao da treba izbjegavati te ljude na štandovima, da su, ne znam, neka čudan izraz je rekao. Da. 13 gradova i oko 120 općina se nije oglasilo na našu molbu. Pa sad možete misliti koji je to problem bio. Što se tiče onoga što je inicijativa uspjela, to je da smo istiskali 50.000 potpisnih knjiga, 1 i 2, leci, oko 30.000 letaka, isto tako je kroz 24 sata išlo 100.000 ovih letaka distribuiranih preko 24 sata, oko 3.500 plakata, imali smo vojne odore, majica, 1.400. Municije smo imali dovoljno, ali ovih vojnika, odnosno vojne odore, nedovoljno. Međutim, ni to nas nije spriječilo da krenemo u bitku protiv mnogo nadmoćnijeg neprijatelja. Recimo ko Metkovski gusari ili recimo ko Sinjski alkari. Evo, mala digresija. Što se tiče podrške političkih stranaka i političara, javnih osoba, referendumsku inicijativu podržali su pod broj 1 MOST nezavisnih lista, Nezavisni za Hrvatsku, Živi zid i pojedini HDZ-ovi načelnici, ali utiho. Utiho. E, predsjednica Republike se isto uključila u drugom tjednu inicijative, kad je već bilo napeto i vidjelo se da narod, reklo bi se, zagrizao. Javne osobe, Marko Perković Thompson, Nino Raspudić, Ivica Šola, Ivo Banac, Andreja Feldman, znači nisu samo konzervativci, marginalci i ovi šta ništa ne znaju, nego bilo je tu ljudi raznih političkih profila. Što se tiče katoličkih biskupa, odnosno Hrvatske katoličke, odnosno katoličke crkve u Hrvatskoj, stalno vijeće HBK je podržalo izjašnjavanje građana za pravedni izborni sustav, ali nije se javno izrazilo na način da je reklo da dozvoljavaju, nego su omogućili prikupljanje potpisa ispred crkava i većini župa i biskupa su ostavili otvoreno, dakle, da se mogu sami odlučiti oče ili neće. Što se tiče toga, ja za Cetinsku krajinu mogu vam reći da smo imali više nego zadovoljni smo njihovom potporom. Dakle, nije bilo problema ni ispred jedne crkve, ni od jednog župnika, niti dapače, pružali su nam, reklo bi se, logistički pokoj i stolić i stolicu. E, onda je krenuo napad na inicijativu. Dakle, mi smo 28. završili popisivanje, a 30. već kažu, gdje su te vaše knjige, gdje su ti potpisi, koliko vas ima? Jel? Morali smo prikupiti sve to sa terenu, sa ovom vojskom koju smo imali i napravili smo prebrojavanje na lokalnoj razrini od svakog, znači, koordinacijskog mjesta. Mi u Cetinskoj krajini, pa onda sve što je došlo, pa smo sve to po određenim selima i mjestima prikupljali. Znači, to je bio tehnički i fizički posao hodanja od mjesta do mjesta da ljudi ne troše svoja sredstva i tako dalje, i prikupljanje fizičkih knjiga. Potpisne knjige iz cijele Hrvatske su se, znači, koordinatorima u županiju donosile, onda bi županija opet prebrojila te glasove. Dakle, imali smo takozvano stalno prebrojavanje glasova da ne bi se dogodila ova omaška i da ne bi izašli sa brojkama koje zapravo nisu stvarne i relevantne. Nakon toga isto se sa zahtjevom za raspisivanje referenduma, to je nekih 29 stranica pravnog teksta za kojem vjerujem da će gospodin profesor dr. Podolnjak više reći. Dakle, išlo se s pravnom argumentacijom zašto se ide na ovaj referendum. Ovo vam je predaja potpisa u Zagrebu 13.6. na Svetog Antu. Nemojte se pitati zašto na Svetog Antu. Sveti Ante, pomagaj. Dakle, što je... Da, i Sveti Ilija Metkovski isto bi mogao... Što je vlada napravila do danas? Dakle, danas vam je 96. dan. 96 dana. Nama je trebalo 15 da sve to prikupimo, fizički izbrojimo i donesemo u Sabor. 96. dan, uskoro će 100. od kad broje li ga broje. Nikako da prebroje, a nikako da počnu brojiti. Sad kad su počeli brojiti, već počinju destrukcije na način da kažu ko je to potpisao. Možda ste čuli, možda niste.
Neki kažu neka devetomjesečna beba, a neki kažu da ima i mrtvih. Nevjerovatno. Ko to zna, nemamo pojma. 2.8. je vlada donijela zaključak, dakle 2.7. su Sabor je predao to sljedećoj karici, 2.8. vlada je kazala, je, mi ćemo to prebrojiti, to će Ministarstvo uprave. Ministar Kušević 5.9. objavio na konferenciji za medije da je proces provjere potpisa dodijeljen tvrtki APIS. To je inače tvrtka, bavi se elektronskim ovim izbornim rezultatima, zapisivanjima i izračunavanjima. Što se u međuvremenu događalo od 13.6. od Svetog Ante do ovoga, mi ne znamo. Niko nam nije objasnio. E, ne znamo ni gdje su kutije s potpisima bile pohranjene, gdje se sada nalaze, kako će se provjeravati potpisi, tko će provjeravati potpise, tko je povjerenstvo za nadzor, po kojim kriterijima, po kojem pravilniku, koji su kriteriji za održivanje nevažećih. Mi to ništa ne znamo jer je vlast odlučila biti transparentna. E, a mi želimo upravo tu transparentnost. Evo, ministar Kušević iznosi neistine o građanskoj inicijativi, provodi protureferendumsku kampanju. Dakle, trebao bi biti po načelu sukoba interesa isključen iz ovog procesa jer on je sukobljena strana, dakle ne ratnička sukobljena, nego zainteresiran je, dakle morao biti izvan procesa. U primjerenom roku, a rok je primjeren, ne znamo koliki, sad je 196, proće još nešto vremena, kako u zakonu nije definiran rok, tako mi te rokove, reklo bi se, utvrđujemo, pa će nam praksa pokazati koliki su. Međutim, nema roka u kojem se moraju predati potpisi, ali u emisiji Otvoreno, gospodin Kuščević, ministar, jer u 30. svibnja, dva dana nakon završetka, rekao, dobiva od vlade zaduženje za koordinaciju procesa, provjere potpisa, dakle to, i rekao je da već tada je on znao da se iza skupljaju potpise. Što je zapravo napad na samu inicijativu nevjerovatan. E sad, odakle te informacije, kako se oni plasiraju, zašto se plasiraju iz najviših državnih vrhova, jednostavno nije jasno. Na drugi upit, ili na više upita koje je inicijativa postavila, da nam dopuste da budemo promatrači, samo promatrači tog postupka, ministar kaže na pitanje novinarke da li ćete pustiti promatrače, pa naravno da nećemo. A to je demokracija. E sad, primjenjuju se dvostruke kriterije, Ministarstvo uprave i građansku inicijativu se drugačije tretira, mada su to dvije strane koje su sada u nekakvim međusobnim suparničkim odnosima. Dakle, Ministarstvo uprave broji, daje kome će brojati, ne da se potpisuje i nema odredbe. Predlaže se izmjena zakona u međuvremenu kojima će se još više otežati građanske inicijative za raspisivanje referenduma, znači još će biti teže skupljati vojsku, a i potpise. I javno se iznosi prijedlog da bi se potpisi za raspisivanje referenduma trebali prikupljati samo u prostorima jedinica lokalne samouprave. To znači dođete lokalnom službeniku u općinu ili matični ured ili ured državne uprave koji su opet dislocirani i sad morate čekati red, pa potpise, tako dalje, što zapravo ne znamo da li se negdje na taj način provode referendumske inicijative, nismo još upoznati sa takvim načinom. Što se tiče mog dijela, dakle ovog desetominutnog, ja ne znam da li sam ga dovoljno dobro iskoristio, ali zapravo želim vam posvjedočiti da nema te sile koja može zapravo spriječiti nekoga ko vjeruje u vlastite ideale i ideale one za koje smo mi, neki su dali živote, neki su se u Domovinskom ratu žrtvovali boreći se za to, a nekima sad to izgleda kao banalnost, a zapravo demokracija kao takva nije banalnost i nije nešto što nije ideal ovog naroda, jer se zapravo ovaj narod dugo, dugo vremena trsio sa razno raznim suparnicima, suprotivima demokracije i načina koji je doživljavamo, i zašto ne narodna demokracija na način da više imamo neposredne demokracije, referenduma. Ja sam vam veliki obožavatelj švicarskog načina, recimo. Sad, zašto se to nekome ne sviđa? Hajmo malo na referendume pa da vidimo kako narod. Pa onda nek dvije strane se zapravo sučeljavaju, daju argumente, a narod nek na kraju odluči.
Evo, toliko od mene. Hvala vam lijepa i idemo dalje. Narod će i odlučiti. Hvala.